Evo, Damir, ja ću u svom dijelu, prvom dijelu predavanja govoriti o pet osjetilnih sustava, onih koji su nam svi poznati i dobro poznati, ali dodat ću još i dva koja su manje poznata, ali jako su važna za razumijevanje senzorne integracije kod djece. Onda ću se na to nadovezati i spomenut ću određena ponašanja koje dijete znači ima kad dođe do disfunkcije senzorne integracije i kako razumjeti uopće ta njegova ponašanja i olakšati mu svakodnevno učenje. I onda ću isto tako ispomenuti određene aktivnosti, naravno kroz igru, kako mu omogućiti svakodnevno funkcioniranje lakšim, boljim i omogućiti da ta ponašanja ipak budu svedena na neki minimum. Super, onda se ja mogu nadovezati na tvoje predavanje. Mm-hmm. Znaš da djeca iz poremećaja iz spektra autizma ulaskom u školu doživljavaju brojne prepreke. Mm-hmm. Oni ulaze u neku novu sredinu gdje su njima nepoznate osobe, a zahtjevi koji se postavljaju u smislu učenja pod njih su veći. Mm-hmm. I tu smo mi da im olakšamo prilagodbu. U svom predavanju ću govoriti na koji način strukturirati prostor, kako organizirati materijale i vrijeme, kako bismo djeci s poremećajem spektra autizma omogućili lakšu prilagodbu. Odlično, mi stvarno dobro zvuči. Pa onda se vidimo na našem predavanju 2.4. u multimedijalnoj dvorani knjižnice i čitaonice Nikola Zrinski Čakovec. Vidimo se! Vidimo se!